Hvala vam što ste došli. Ja ću vam ukratko predstaviti knjigu, onako kako sam ja doživjela, izdvojiti nekoliko citata koji su mene baš dirnuli, a zatim bih kroz razgovor s Rahelom postavila bih joj par pitanja koje ja imam, ali također pozivam evo i sve vas da se dapače uključite u razgovor. Pa evo, ja bih samo istaknula da ova knjiga predstavlja rezultate zapravo prvog kulturno-antropološkog istraživanja integracija osoba koje su dobile međunarodnu zaštitu u Hrvatskoj. Dakle, tema knjige je Rahelina doktorska disertacija, ali ona je također proširena i dakle sadrži i naknadno istraženu građu. I u knjizi su predstavljeni rezultati ukupno četverogodišnjeg čak istraživanja koje je dakle trajalo od proljeća 2015. do, kako smo rekli, dakle 2019. godine. I sad evo malo čisto tehničkih detalja o knjizi, dakle ona je podijeljena u 6 poglavlja, a okvirno bi se mogla izdvojiti uz nekakvu uvodnu cjelinu koja sadrži teorijski i metodološki okvir, i zaključnu cjelinu, dakle izdvojiti još dvije, ajmo reći, osnovne teme. Prva tema se bavi zakonima i zakonskim okvirom ostvarivanja prava izbjeglica, ali i primjenom tih zakona u praksi, i to na primjeru dakle življenih iskustava dvojice azilanata, te prikazu rada dviju organizacija koje rade na integraciji azilanata. A druga tema se bavi samim pojmom integracije, njezinim definicijama, te sadrži dakle pojedinačne priče azilanata o dobivanju azila, ostvarivanju prava te svim drugim pitanjima koje su se u razgovorima s kazivačima zapravo otvorila, bila su vezana uz integraciju. I kad kažem dakle neka pitanja koja su se otvorila u razgovorima s kazivačima, dakle važno je napomenuti da su korištene metode istraživačke tipične za etnologiju i kulturnu antropologiju, a to su upravo ti polustrukturirani intervjui, dakle u kojem aktivno mogu sudjelovati i kazivači. Osim te metode, koriste i kombinaciju sudioničke i nesudioničke tehnike spoznavanja, a prisutna je i autoetnografija, odnosno osobne refleksije o opisivanju odnosa istraživačice i kazivača. I dakle, knjiga je doista jedan sveobuhvatni prikaz integracija dakle osoba koje su dobile međunarodnu zaštitu i uključuje i pregled zakona o međunarodnoj privremenoj zaštiti, zatim izvješća stalnog povjerenstva za provedbu integracije stranaca u hrvatsko društvo, te izvješće pučke pravobraniteljice za 2018. godinu. Osim toga, sadrži prikaz, kao što sam već spomenula, rada organizacija. Takvih, postoje mnoge takve organizacije. Autorica je u knjizi izdvojila dvije. To su Hrvatski crveni križ, kao zapravo najstarija koja se bavi tom problematikom, i udruga Zemljani Are You Serious, kao zapravo najmlađu koja se bavi tom problematikom. I dakle, vidi se ta tendencija prikaza sa makro razine, dakle prema zakona, preko zakona, zatim institucije organizacija, do mikro razine, odnosno do priča samih azilanata. I dakle, kroz razgovore autorica je uočila probleme u primjeni zakona. Između ostalog, evo ja ću samo spomenuti nekoliko, dakle to je nesustavna organizacija tečajeva hrvatskog jezika, administrativne poteškoće pri priznavanju školovanja, te otežani pristup azilanata uslugama javnog zdravstva. Dakle, to je bio dio što se tiče zakona, a zatim dolazi dakle do samog pojma integracije. Donosi jedan pregled teorijske literature o tom pojmu, međutim ono što je meni bilo zanimljivo i važno, autorica je propustila i samim
kazivačima zapravo, odnosno onima od kojih se integracija zapravo očekuje, da objasne što podrazumijevaju pod tim pojmom. Zapravo o iskusima integracije u Hrvatskoj možemo saznati iz 8 različitih življenih izbjegličkih priča, i to su govornika iz 7 različitih država, a to su Afganistan, Kongo, Nigerija, Pakistan, Senegal, Sirija i Somalija, u dobnom rasponu od 17 do 42 godine, obrazovnog stupnja od završene osnovne škole do fakulteta. Dakle, kazivači su upitani i o razlozima i načinima dolaska u Hrvatsku, koji su te često vrlo traumatični. Rahela je primijetila u svom istraživanju kako zapravo ni zakon i institucije nisu prepoznale tu veliku potrebu za pružanjem psihološke pomoći, već su i samo inicijativno počela organizirati nevladine organizacije, konkretno Are You Serious udruga. I također jedna stvar koju bih izdvojila, dakle, tijekom četvrogodišnjeg istraživanja istraživačica je zapravo kazivača intervjuirala više puta i time je pokazala na koji način je zapravo, na koji način integracija funkcionira kroz vrijeme, jer on je dinamičan fenomen. Odnosno, neki stavovi i osjećaj kazivača su se mijenjali tijekom godina, a bilo mi vrlo lijepo kako je kazivač iz Sirije. Dakle, prvi intervju je bio na engleskom, a 2 godine poslije je zapravo intervju već bio na hrvatskom, što mislim da je baš lijepo pokazati toga. I, dakle, kao neki mali zaključak knjige je da su azilanti u Hrvatskoj zapravo već na samoj osnovnoj egzistencijalnoj razini integracije suočeni s brojnim izazovima. I također Rahela je primijetila da ta egzistencijalna razina integracije zapravo ne postoji u dijelima stranih, odnosno zapadnih teoretičara, što objašnjava činjenicom da su analize provodili uglavnom u zemljama višeg životnog standarda od Hrvatske. I dakle, mislim da je još važno napomenuti potencijalnu primjenjivost ovog istraživanja, jer iznesene spoznaje zapravo mogu poslužiti za unapređivanje rada organizacija i institucija, ali kao što sam već napomenula, dakle, i u osvješćivanju nas samih pojedinaca, a zatim i javnosti. Tako da to bi bilo evo kratko o knjizi. A ja bi sad možda postavila samo nekoliko pitanja, evo još dodatnih. Raheli, pa evo, zapravo tema, koja je zapravo tema doktorskog istraživanja, kako si došla na tu temu i da li ona je ispala točno onako kako si u začetku zamislila ili ipak te odvolao nekim novim smjerovima? Dobro, evo ja ću vas isto pozdraviti, ovako službeno. Drago mi je da ste tu, da smo tu, unatoč kiši. I evo, Ana, odgovor na pitanje. Mene su uvijek zanimale kulture i radeći u multikulturnom okruženju u više institucija, firmi tu u Hrvatskoj, ali bila sam i vani, uvijek mi je to zanimalo što je sad tu kultura, što je nešto osobno. I ne znam da li ima konkretnih odgovora na to, ali od tuda moj interes. I onda sam, prvo je taj interes bio upisati kulturnu antropologiju, odnosno to je etnologija i kulturna antropologija. Odlučila sam se za taj doktorat i znala sam da vrlo brzo, da je pametna odluka kad upišete doktorat, da odmah odaberete područje kojim ćete se baviti i da suzite tu temu. I ja se stvarno ne mogu sjetiti trenutka kad sam rekla bavit ću se izbjeglicama, ali to je već bilo, znači, kraj 2014. Jednostavno mi je tako, odlučila sam, evo, uopće se ne sjećam zašto, ali mislim podsvjesno da sam baš to smatrala, znači, ljudi koji su došli kao izbjeglice iz raznih krajeva u Hrvatskoj, to je baš predmet gdje možemo vidjeti te raznolike kulture i kako se to sve uklapa tu kod nas i u tu sliku. I to je to bilo. Na početku je taj moj interes bio širok,
i rekla sam ok, bavit ću se ljudima koji su ovdje došli kao izbjeglice. Onda sam shvatila da je to jako velika problematika i da je nemoguće se baviti, mislim moguće, ali da je to jako kompleksno. Naprimjer, baviti se ljudima koji su tu i koji su još u fazi čekanja na azil. To je jako, za njih je to jako emocionalno razdoblje života i to je jedna široka problematika, ali onda ukratko shvatila sam sa daljnjim istraživanjima i produbljivanjima sam shvatila da će možda biti korisno da se bavimo onima koji su u Hrvatskoj dobili azil. I eto, tako je to vremenom. Da, malo ipak su. Da, 2016. sam već negdje odlučila da će to biti. Mislim, ali ja sam i dalje upoznavala ljude koji su bili još uvijek u fazi čekanja na odluku, bez obzira da li znala sam i ljude koji su dobili negativne odluke i kako to, i koji su bili izbačeni iz porina i sudjelovala sam u tome i to bili su veliki emocionalni šokovi za mene, a kamo i za njih. A dobro, da ne širim pa sad. Evo da, zapravo i moje sljedeće pitanje baš na tragu tog komentara. Dakle, budući da je riječ evo jako o dugogodišnjem istraživanju, gdje više puta intervjuiraš kazivače, gdje si uključena u njihov život i to su jako emotivne priče. I onda kako opet radiš neko znanstveno istraživanje, sad kako naći tu neku objektivnost, da li se uopće može naći neku objektivnost ili kako si se nosila s tim? Da, sad možda ne bih to nazvala objektivnošću, mislim, nisam imala tih problema s objektivnošću, jel mi kulturni antropolozi, da, da, da. Nama je bitno, jel, nama je bitan pojedinac, mi promatramo pojedinice, jel, pa tome možda ta objektivnost nije tu, ali ono što je bilo je kako se ponašati u situaciji, ti ne možeš biti samo znanstvenik, mislim, ja nisam takva osoba, ja sam znanstvenik i baš me briga. Znači ja to sad, prvo je tu kompleksnost, prvo pitanje iskorištavanja ljudi. Zašto bi uopće neko sa mnom razgovarao? To mi je uvijek bilo pitanje. Što ja toj osobi imam za ponuditi? Nemam puno, ali često puta to su bile sitnice u smislu da kažem, evo, ja se bavim s tim, ja ne znam da li će moje istraživanje imati ikakav utjecaj, to je moja namjera, ali evo, barem možemo otići zajedno pojesti nešto i za to vrijeme dok razgovaramo možemo biti u tom nekom okruženju. To je minimalno što se može ponuditi. Inače, Amerikanci za kulturne antropologe, tamo kad se prijavljate na natječaj, oni imaju točno za taj dio gdje se podrazumijeva da ti daješ poklone svojim kazivačima, što mi kažemo, ili sugovornicima, ali dobro, na stranu sad to, sad znači ta tematika. Znači, moje je bilo jasno, reagiram ljudski i mislim da to je moj pristup bio. Znači, ja ne mogu sad reći, ja sam znanstvenica i mene ne zanima, sad neću ulaziti. Kao što sam imala jednu davnu priliku sa novinarima u Francuskoj, kad je u Vukovaru pričao gospodin kako su poginuli ljudi, a onda meni novinar, ako govorim, to mene ne zanima. Mislim, ja sam bila šokirana, ali ja nisam takva, jel? To neko tako može odsjeći. Ja nisam mogla odsjeći. Ali sad sam se maknula od pitanja, da, kako zadržati taj znanstveni pristup, je li tako? Ne znam, ideš dalje, ali sa svoje emocije onda to vrijeme ti je potrebno da to procesuiraš, da odreagiraš, pomogneš i onda sam shvatila da čovjek treba pomoć koliko može. Ono što nije u njegovoj mogućnosti, to će i taj drugi shvatiti. Ali ako možeš pomoći na bilo koji način, pomozi. To je bila moja neka... Čak i znači, ako znanstvenik, to je možda neki zovu aktivizam znanstvenika. Po meni to i nije riječ, aktivizam na nas puno stvari znači. Mislim, mi smo humanistička znanost, pa onda budi humanista. Eto, to je bio moj neki onako... Mislim, i krenula sam na kraju prvi studij koji sam završila bio humanistički. Pa onda tu humanistiku negdje vučem iz obitelji, pa onda valjda i taj interes i za ovu temu, jer mislim i da se neće baš sad baviti neko ko
ima neke druge ciljeve u životu kojim humanizam nije bitan, onda će se baviti nečim drugim, neće se ovim baviti. Da, da, to je istina, da je specifična tema. Pa evo i sad još malo, dakle ja sam spomenula neke probleme s kojima se susreću azilanti tijekom integracije u Hrvatskoj. Međutim, sigurno ti bi mogla nabrojati još jako puno nekih izazova s kojima se moraju suočiti, pa ne znam, evo, ako bi možda izdvojila još neke koje su najveći problemi. Da, ovo što si ti već spomenula, znači pitanje jezika, jako je bitan jezik, da jezik bude organiziran na profesionalnoj razini, znači profesori hrvatskog jezika, i da to bude u dovoljnom broju sati, na primjer u Švedskoj, Nizozemskoj, Norveškoj, to su stotine sati koji su na raspolaganju, jer naravno, mislim, te zemlje znaju da to će biti dobro i ne samo za ljude koji su dobili azil, već i za njihovo društvo i ekonomiju, jer će se ljudi lakše zapošljavati, lakše će komunicirati s ljudima. Znači, to je od obostrane koristi. Da, a pogotovo što smo vidjeli da zapravo kazivači toliko žele nam. Da, i zanimljivo je, bez obzira što njima nije organiziran sustavna poduka hrvatskog jezika, oni uspijevaju učiti. Sad je to opet individualno, nekome to ide. Mislim, djeci, vi znate tu u knjižnici da djeca upijaju, ona jako brzo uče strane jezike. Ali znači oni uče jezik, ali da opet se ne, to što se spomenula, ja bih rekla još, znači problem je rad koji će biti dovoljno plaćen, i zato sam to nazvala i što se spomenula, ta egzistencijalna dimenzija, jer svi govore, ne znam, ekonomska, pravna, ova, ona dimenzija integracije, ali u zapadnim zemljama se najviše i piše, odnosno znanstvenici koji dolaze iz tog, pod navodnicima, zapadnog svijeta, oni se bave integracijom uglavnom, i njihovi radovi su i dostupni na engleskom jeziku, to je onaj jezik koji najviše koristimo, ali znači to nije tamo prepoznato jer to nije tamo problem. Očito da ljudi, znači, nalaze posao i onda mogu si pokriti osnovne životne potrebe, ali u Hrvatskoj je to malo veći problem. I, na primjer, citirala si ovaj gospodina iz Sirije koji je bio odvjetnik i koji su imali tamo lijep život, bili su bogati, mislim, normalno bogati. Bih rekla, znači, normalne živote, u zadnjem trenutku, kad su vidjeli da nema, da je jedini izlaz da moraju otići iz Sirije, oni napuštaju. I taj gospodin ne može se tu zaposliti kao odvjetnik jer bi trebao studirati na pravnom fakultetu puno vrijeme, on za to nema vremena, on ima suprugu koja radi, imaju troje djece i on radi, našo je posao u odvjetničkom uredu, ali na 6 sati, mislim sada, radi kao asistent, kao tajnica, znači ne može raditi nažalost kao odvjetnik. I navečer je, mislim da sada u ovom trenutku više ne radi taj posao, ali duže vremena je navečer radio u pekari, pakirao je kruh. Jer jednostavno je nedovoljno bilo, iako je supruga radila u slastičarni, ona je završila i one tečaj osposobljavanja, znači srednju školu, po tom brzom, ne znam kako se to službeno kaže više, po brzom postupku završite, a ona je radila u oranžu na trgu Bana Jelačića. I odlična je, i samo ću spomenuti kod nje, mislim, odlična je u smislu što se probija žena. Mm-hmm. I kada sam prvi put došla kod njih 2017. pričali smo engleski, ona nije znala engleski. I ona više uči od hrvatski od gospodina, on se može i snaći na engleskom, ali ona ne. I ona je, baš želi i sad i jedan i drugi dobro govore hrvatski, ali da se ne vratim na to, da, kad smo razgovarali, ona tada nije imala posao, ona nosi hidžab i rekla je, možda će biti problem kod zapošljavanja to što nosim hidžab. Dobro, ja tad nisam ništa to postavila pod pitanje, međutim, ja sam se nastavila družiti s njima i mi smo postali dobri i prijatelji i volimo se i djeca mene vole i ja njih. Ali sam ja ipak još jedan razgovor, znači nakon 2 godine, početkom 2019. s njima obavila
I pitala sam da li je hidžab bio problem. I rekla je ne, nikad. Ona je znači išla sama posla na posla, ona je našla, nije se dala maltretirati. Promijenila je 5%, rekla ja idem dalje. Ona je taj, jedan takav karakter divan, kaže nikad mi hidžab nije bio. I onda sam ja pitala, pa otkud to? Pa kaže, rekli su mi tu ljudi iz Hrvatske. Znači, mi imamo predrasudu nama samima da bi nešto bio problem. Za nju nije uopće nikad, nije, mislim, ne da ona to nije htjela reći, ona stvarno rekla, ne, nije nikad to bio problem. Da, evo baš zanimljivo. Da. Super, a evo sad, isto zapravo pitanje na tragu ovih komentara. Dakle, to kao što si rekla, ostala si zapravo u kontaktu sa velikim brojem kazivača, dakle, razgovaraš možda s nekima i dalje, imaš li možda informacije, ne znam, još možda neku priču koju bi htjela izdvojiti da se nekom situacija drastično promijenila? Da sad opet ne širim, spomenut ću samo jednog mladića iz Somalije koja je bila stvarno očajna situacija bila ovdje. Njemu je 2 puta odbijen azil ovdje i on je u jednom trenutku poslao meni i još jedan, on je bio volonter, jedan tu gospodin koji mu je pomagao i mi smo se bili dobri u to vrijeme i s njim. I on je nama poslao poruku da je istiran iz Porina, da je, mislim istiran, jel? Da su mu rekli da mora napustiti zato što druga odluka bila negativna. Da skratim priču. On se snašao privremeno, ali je shvatio da mora otići. Završio je u Njemačkoj. U Njemačkoj je čekao 1 godinu jer je tamo se, tamo je podnio zahtjev za azil. Nakon 1 godine Njemci ga vraćaju u Hrvatsku. On dolazi ovdje i shvaća da njega tu niko nema u nikakvom registru, da njega ne znaju. Da uopće se ne zna da je on, to je prema njihovim riječima, bio tu i shvaća da će izgubiti vrijeme i uspjeva za 2 tjedna je tu u Hrvatskoj i uspjeva otići u Italiju. Gdje je išao? U Italiju. Dobro. U Firencu, jer tamo je rekao somalska zajednica veća, tu u Hrvatskoj uopće nema. Čak su malci koji ja znam, koji su dobili azil, nisu više u Hrvatskoj. On znači nije dobio, odlazi tamo. Ja izlažem na neku konferenciju 2019. mislim u Firenci i javljam se njemu, ja sam s njima uglavnom preko Facebooka u kontaktu i javljam se njemu i susrećem se s njim i on meni kaže ti si sad u mom gradu, sad ja tebe častim, znači ja sam htjela njega platit, ne znam nešto smo jeli, ne, ni govora, ti si u mom gradu. Vidim mladića koji više nije mršao toliko, koji se oporavio, koji još uvijek u procesu traženja azila, ali je pozitivan, uči talijanski, radi, živi s nekim, iznajmio je stan i vidim dečka koji je sretan. I on mi je javio nakon, znači mislim da je knjiga već i završena, nakon 1 godinu mi je javio, dobio sam azil. I išao je već i u Francusku, ne znam, otišao je tamo. I to je znači jedna lijepa priča. Znači kad vidite, evo ja se sad naježim, kad znate njegovu priču ovdje i kad je rekao ja sam bio iskren, ja znam ljude koji ne pričaju, ne znam, somalski, dobili su azil, on je meni rekao azil to je igra, kako se kaže, kocka, to je ono, kockaš se, dobiješ, ne dobiješ. Ali evo, to je jedna pozitivna priča da je on tamo privređuje i da je sretan i da je prepoznato da taj mladić zbog njegove priče da je netko koji je izbjeglica, mislim koji je izbjeglica koji treba dobiti međunarodnu zaštitu. Pa da, to su lijepe, sigurno ima i puno tužnih, ali onih lijepih ima i tužnih, da. No, najbolje da o lijepima. Na mikro razini, a sada na toj nekoj makro razini vidiš li i kakve možda neke potencijalno pozitivne pomake u nekoj budućnosti koje bi se mogli dogoditi ili nažalost svjedočili smo zapravo baš nekim ružnim informacijama o tome što se događa, ne znam, ili na granicama i slično, pa ne znam. Da, ali što se tiče ljudi koji traže azil, evo i tu su neki ljudi koji imaju možda trenutno puno svježe informacije od mene, ali mislim da je situacija trenutno u Hrvatskoj da nema toliko puno ljudi koji, odnosno kratko su tu
i prošle godine, ove godine i nije odobreno puno azila. Sad ja nisam ulazila više u tu tematiku, ne želim ulaziti zašto. Međutim, mi sami vidimo da Hrvatskoj treba radne snage. Imamo, znači, tu su ljudi koji su dobili azil, koji su dobili međunarodnu zaštitu. To su ljudi koji su dobili zaštitu u ovoj državi. Znači, to nisu ljudi koje bi trebalo govoriti, oni su izbjeglice. Izbjeglica nije nešto čega bi se iko trebao sramiti. To znači da je čovjek u potrebi i oni svi trebaju raditi. I pozitivno vidim je ono što kad sam upoznala sam i neke nove, jer sam poslije istraživala i nogomet i tako sam ju i upoznala ovdje jednu gošću koja je tu došla slušati ovo izlaganje, uopće se nismo ni znali da ćemo se vidjeti. Istraživala sam znači nogomet, upoznala sam i u Hrvatskoj nakon toga mnoge ljude i ono što je pozitivno vidim da ti ljudi ipak kako god se nekako snalaze i neću reći mnogi, ali znam ih koji su otišli, koji su dobili azil, kojima je bilo teško, otišli su na primjer u Njemačku ili neku drugu zemlju, međutim ne mogu tamo raditi sa papirima azila koji su dobili u Hrvatskoj i čak su i bili vraćeni neki tu, znači uopće da su im rekli danas ideš, spremi stvari, ideš avionom za Zagreb. Jedan takav je mladić tu i evo sad ću samo na njegovom primjeru reći, taj mladić je shvatio, njegova cijela obitelj ostala, bili su u Slavonskom Brodu, tamo su bili smješteni i onda su ih tamo čak ljudi te pitali, pa šta su ovdje radite, pa šta ćete ovdje, vidite da ljudi odavdje odlaze. Mislim, to su naše sad, to je u biti, jer ovo je kulturna antropologija, govori, daje nam sliku o nama samima, ne samo onima drugima, jel? Znači oni pokazuju i sliku što je o nama. Znači ta zakoni koji ne funkcioniraju nije samo ovaj zakon o međunarodnoj zaštiti, jel? Ali dobro, na stranu to, znači da se vratim na ovog mladića, on je samo iz cijele te obitelji vraćan u Zagreb i on je shvatio da mu nema druge nego uči jezik, nevjerovatno lako, iako nema, ne znam kako uči, ali on ne priča baš dobro hrvatski, pa je onda prisiljen, radi tu nešto. U slobodno vrijeme šiša svoje prijatelje, kolege, kogod, i shvatio je da sad je to takva situacija. Znači ovdje, nakon 5 godina, mislim da će moš dobiti dozvolu, kako se to zove sad više, dozvolu stalnog boravka, ali da sad ne kompliciram tu da ne bi nešto krivo rekla. Uglavnom, shvatili su da jednostavno, što je rekao jedan drugi mladi čovjek koji tu ima i ženu i malo dijete, da tu je, da se bori kao i svaki drugi građanin i za razliku od onoga kako mu je bilo u Austriji, gdje su ga gledali, iako on opće, kad ga vidite, opće ne vidite vi sad, ja ne bi nikad rekla da to nije čovjek odavde, ali je rekao, nas gledaju drugim očima u Austriji. A ovdje mi se to ne događa više, ovdje imam iste patnje i kroz iste muke prolazim kao i hrvatski građani. Eto, tu je možda i čak i ova obitelj sirijska, ta djeca, njihova djeca idu u školu i ti ljudi nisu getoizirani i to je dobro. Znači, ta djeca će uspjeti i što bi ta obitelj, kaže više taj gospodin koji je bio odvjetnik, on kaže ja sam ostavio svoju budućnost radi budućnosti moje djece. On je malo ovako, za razliku od njegove žene, on je manje optimista od nje, pa kaže to da za njih nema neke svjetle budućnosti, ali mislim da nije tako, oni su još uvijek mladi, ali u svakom slučaju njihova djeca ide u školu, dobivaju petice, i oni će dobiti državljanstvo, mislim da se vratiti u Siriju, da to je jednostavno, nije to još uvijek sigurna zemlja za ljude koji su morali izbjeći iz Sirije. Evo da ne bi previše, ja se isključavam ako previše govorim. Da ne čekamo neke velike promjene na institucionalnoj razini, kako bi, evo iz tog iskustva, tog 4-godišnjeg istraživanja, kako bi mi kao pojedinci mogli pomoći
dakle, olakšati integraciju na azilanata i evo, što mi možemo napraviti po pojedinci? Mislim da kao pojedinci ne bismo trebali imati strah od nekog drugog. Kao što je sociolog Bauman to lijepo rekao, to su stranci koji kucaju na naša vrata. Oni se razlikuju od naših susjeda, susjede znamo, pa ih volimo ili mrzimo, njih ne znamo. I čovjek nekako to je u prirodi, valjda da ima strah od drugoga, ali ne treba imati taj strah, treba upoznati ljude. Jer ja sam sudjelovala na konferencijama kad su rekli za neke, a on je dobar, on može tu ostati. Ali samo zato što je čuo tog čovjeka što on govori i što on ima za reći i što je vidio da on želi raditi, da on ima iste snove kao i svi mi ovdje. Znači, jedino poruka je da se, osim toga, ovdje i katolički, kršćanski duh je prisutan ovdje, a koji govori da trebaš ljubiti bližnjega svoga, jel tako? Znači, treba se približiti čovjeku i nemati straha od nepoznatoga, već treba vidjeti tko je taj drugi i pokušati ostvariti komunikaciju i pomoći koliko čovjek može, jer ne pomažemo samo mi ljudima koji su trenutno izbjeglice, koji su u potrebi, i oni, i to isto sam imala tijekom svog istraživanja, ljudi koji su dobili azil su pomagali ljudima tu koji su pod navodnicima domaći, koji žive kada su oni bili u novčanim problemima ili nisu imali što za jest, onda im je pomogao netko kome je taj prije pomogao, a sada mu ovaj pomaže i oni su prijatelji. Eto, to je da sad ne duljim dalje. Da, i mislim da evo, dakle, upoznati druge i čuti njihove priče i ovakve knjige i istraživanja na tome baš pomažu. Pa evo, na tragu toga, planiraš li nastaviti istraživanja slične tematike i u kojem smjeru će on, uglavnom evo, što sad istražuješ i koji su neki planovi? Da, meni treba izaći druga knjiga uskoro, mislim da mora, da će morati zbog natječaja Ministarstva znanosti, izaći će 2000 ove godine. Izdavač je FF Press, to je na Filozofskom fakultetu, ja sam tamo u jednom projektu sport i diskriminacija, integracija, ja istražujem tu komponentu sporta i izbjeglica. Spomenula sam UEFA-in natječaj, znači i dalje nastavljam. I evo, izaći će, u stvari bio je i jedan istraživač tu. Organizirala sam s kolegama jednu prijateljsku nogometnu utakmicu na NK Nuru, to je kod Islamske zajednice, kod centra, i u okviru jednog projekta. I stvarno je bilo super, ja sam bila selektorica ekipe, muška je bila, i uspjela, došlo je 16 mladića. I onda kad je NK Nur je trebao skupiti svoje veterane, onda su rekli, pa mi nismo dovoljno skupili, onda su, znači, dečki koji su dobili azile, nisu bili samo svi azilanti, već i koji podupiru tu cijelu priču, onda su oni igrali za NK Nura, kad su počeli trčati, onda mi je ovaj jedan veteran, gospodin, bio ovako vihao trčeći, gospođo, vi ste skupili nacionalni tim, šta je ovo? Uglavnom, ti dečki su toliko bili željni pokazati se, i na kraju taj članak, mislim, bilo je baš prekrasno, nije bilo puno gledatelja, ali je bilo jako lijepo i pozitivno, i bili su iz Islamske zajednice ljudi koji su igrali nogomet, i na kraju je i jedan kolega znanstvenik koji je povjesničar napisao knjigu o nogometu u doba Jugoslavije, koja je prevedena, ne znam točno više kako se zove, prevedena i na hrvatski jezik, on se zadesio tada u Zagrebu i sad je napisao jedan članak koji će izaći u, kaže, vodećim britanskim nezavisnim časopisu o nogometu, When Saturday Comes. I evo to, znači, taj nogomet je nešto i sport kojim idem dalje i kojim je tako slučajno put, me skrenuo tim putem, ali nogomet kao toliko popularan i toliko novca, ja sam baš njemu u tom članku i drago mi da je on time završio, da jednostavno ne shvaćam u tom nogometu, u tom profesionalnom nogometu,
toliko se zarađuje miliona, da samo jedan mali dio da se da na ovakve akcije, znači da, jer ti dečki su mi rekli koji inače plaćaju da bi rekreativno igrali nogomet svake subote, oni su mi rekli, mi želimo još igrati ovakvih utakmica, želimo igrati i prijateljske utakmice, oni ne žele biti profesionalni, ali žele taj kontakt. I nema ništa takvoga. A s druge strane, nogomet toliko novca se vrti, pa samo da jedan mali dio toga se uloži, ali ne na projektne baze, ja sam radila u projektima, ne da ti, da imaš stotinu administrativnih zahtjeva, na kraju ispadne forma bitnija od sadržaja, ne, neko ko će prepoznati, a ima novca, da daje novac za sadržaj. Jer, no, jer sport je jako dobar alat. Za integraciju i za zadržavanje ljudi, bez obzira koji su, da li su to izbjeglice i domaći, kogod. Evo, neću više uzurpirati prostor i vrijeme. Super, lijepo. Hvala puno. Hvala.